Nakon što su novinari imali priliku za druženje s direktorom Zavoda zdravstvenog osiguranja Hercegovačko-neretvanske županije Radom Bošnjakom, na kraju razgovora pozvani su da nazoče uvodnom dijelu dvodnevnog menadžmenta Zavoda koji se održavao 9. i 10. rujna 2015. godine. Cilj menadžmenta je analiza trenutnog poslovanja Zavoda po svim segmentima s osvrtom na ispunjenje ciljeva Zavoda zdravstvenog osiguranja za tekuću godinu te aktivnosti koje Zavod mora provesti do kraja godine. Pri tome ideja vodilja je aktivna i suvremena provedba integrirane zdravstvene zaštite. Mi već danas imamo i elektronski recept, i elektronsku uputnicu u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, imamo elektronski zdravstveni karton, imamo elektronsku uputnicu iz primarne zdravstvene zaštite prema bolnici. Jedan od najvažnijih koraka prema integriranoj zdravstvenoj zaštiti je razvoj novog mehanizma plaćanja usluga obiteljske medicine u HNŽ-u. Reforma obiteljske medicine će donijeti smanjenje korištenja bolničkih kapaciteta, što znači smanjenje troškova u bolnicama, smanjenje lista čekanja za specijalističke preglede, brzina usluge za korisnika, smanjenje broja specijalističkih konzultacija, racionalno propisivanje lijekova i sveobuhvatna briga o pacijentu. Prema riječima direktora Zavoda, jedan od važnijih alata u ponudi integrirane zdravstvene zaštite je sustav DRG koji bi poticao i nagrađivao učinkovitost rada pružatelja zdravstvenih usluga, jednakost za sve bolnice i pacijente te transparentnost u ugovaranju zdravstvene zaštite. Jedan od osnovnih stupova integrirane zdravstvene zaštite je integrirani zdravstveni informacijski sustav. IZIS, razvijen od strane našega zavoda, omogućava objedinjenje svih relevantnih podataka koji su neophodni za planiranje i programiranje mjera zdravstvene zaštite kao i za dizajn zdravstvene politike. Na koncu govora Bošnjak je poručio u svoje osobno i u ime svojih kolega da budu uzor svim drugim javnim institucijama na dobrobit društva u cjelini.